Toliko o priči o KBC u Zagreb za sada. U nastavku emisije mi odlazimo u Istru, odlazimo u Premanturu. Ovog trenutka s nama je uživo Gvozden Flego, sveučilišni profesor, bivši ministar, bivši nezavisni zastupnik u Hrvatskom saboru iz kvote SDP-a. Nekad davno i čovjek koji je bio intenzivno uključen u razvoj te stranke. Dobar vam dan, dobro nam došli. Dobar dan svim gledateljicama, gledateljima i vama. Pozvali smo vas u emisiju zato jer bismo htjeli prokomentirati zajedno s vama situaciju u najvećoj oporbenoj stranci nakon što nije uspjela preokrenuti priču u Hrvatskoj na parlamentarnim izborima u smjeru koji su oni sugerirali glasačima kao najbolji. Koliko je ono što se trenutno događa u SDP-u nakon ova dva izborna ciklusa po vama očekivano, koliko možda nedovoljna reakcija s obzirom na političku situaciju? U svakom slučaju nedovoljna reakcija, ali prije toga je možda malo širi kontekst. Zašto vi i ja razgovaramo danas o tome? Zato jer je SDP kao najveća oporbena stranka zapravo strategijski važna za cjelokupni politički život u Hrvatskoj, za politički život u međunarodnim odnosima, za ono što ima u svom naslovu, dakle za brigu oko demokracije i socijalnih pitanja, a sve je to nekako palo u drugi program. Mislim da je stoga za sve, pogotovo parlamentarne stranke, na svima nama da brinemo o njima. Naprimjer, nije pitanje Stivana Bartulice koji nas predstavlja u Europskom parlamentu samo pitanje demokratskog DP-a. Dakle, nego je to pitanje svih nas. Nije stanje u SDP-u pitanje samo članova SDP-a, kao što oni sami tvrde, nego je to pitanje svih nas. Ilustracija radi. U nekoliko navrata je čelništvo Komunističke partije Italije dalo na izbor svim talijanskim glasačima izbor njihovog rukovodstva. Dakle, to je demokracija shvaćena u širom smislu i u tom smislu se ja odazivam unutarnjem poriju demokracije, da tako velim, da razgovaramo o SDP-u. U tom kontekstu postoji jedna dosta velika tragedija u hrvatskom političkom prostoru. Nikakvi kravali, nikakve afere, niti HDZ-a, niti SDP-a ne djeluju na rezultat izbora. Ne djeluju na članstvo, ne djeluju na stanovništvo, nego postoje vjernici koji dakle slijepo slijede jedne i druge, bez obzira što njihovo rukovodstvo radi. U tom smislu, da odgovorim direktno na vaše pitanje, je reakcija nakon neuspjela pokušaja SDP-a i koalicije Rijeka pravde da osvoje vlast potpuno neadekvatna, po mome sudu. U nekim drukčijim okolnostima, zdravijim, ako se mogu poslužiti vašom terminologijom, kakva bi reakcija bila očekivana? I od strane SDP-a i od strane simpatizera članova? Kao prvo, reakcija koju bih ja volio da se dogodila je sljedeća. U izbornoj noći bi bila poruka, oprostite, nismo obavili preuzetu obvezu, pa stoga napuštamo rukovodeća mjesta. Dakle, to je jedna reakcija koja se dešava posvuda u cijelom nizu demokratskih zemalja. I sad smo vidjeli na europskim izborima za Europski parlament da su neki čelnici ili podnijeli ostavke ili zapravo da su raspustili parlament i pozvali naroda da izaberu novu vlast. Tako da bih volio da se to dešavalo i u Hrvatskoj, ali se to nije dešavalo. S druge strane, članstvo je potpuno neprofilirano ili neaktivno. Reći ću vam jednu zgodu koja je mene dosta pogodila. Oda Davorko Vidović okolo po sastancima i priđe mu jedna gospođa i kaže: gospod Vidović, ja bih glasala za vas jer ste vi u SDP-u. A Davorko je kaže: oprostite, ali ja već 2 godine nisam u SDP-u. Ona se čudi pa pita: pa kako to? Dakle, ljudi ne znaju šta se zbiva unutar stranke, između ostalog ili rukovodstvo slabo komunicira sa strankom, sa članovima, sa članstvom. I s druge strane, članovi glavnog odbora koji su iz različitih lokalnih organizacija ne komuniciraju sa svojim članstvom, nego se ponašaju kao iznad članstva, odnosno kao šefovi ili rukovoditelji, neovisno o tome kojih je izabrao.
Spomenuli ste ono što bi vodstvo trebalo napraviti po vašem mišljenju u izbornoj noći. Kako uopće ocjenjujete aktualno još uvijek SDP-ovo vodstvo na čelu sa Peđom Grbinom? Tu se svakako moramo dotaknuti i priče o okolnostima o kojima su nastali socijaldemokrati. Naravno. Reći ću jednu biblijsku izreku. Oprosti Bože, ja ne znamo što čine. Ne znaju što čine. Tako im oprosti, neka bude im oprošteno što nisu znali da su zapravo nakon 70 i nešto godina u Hrvatsku uveli staljinizam. Taj neostaljinizam koji na neki način gaje kult ličnosti i zapravo zavlada ovaj SDP-om. Nemoguće je da jedna stranka koja drži do sebe u vrijeme svog mandata, parlamentarnog mandata i svog članstva izbacuje parlamentarne zastupnike. I to zamislite, sasvim slučajno one koji su bili u sukobu, odnosno u nesuglasnosti sa sadašnjim predsjednikom Zoranom Milanovićem. Ne mogu, nedopustivo je da uđete u sabor sa 32 zastupnica i zastupnika, na kraju mandata imate 12 i da za to ne odgovarate. E, to je ono što mene muči. Ni članstvo nije reagiralo na to, ni članstvo manje više nije za to znalo, a ove staljinističke metode koje su ovdje upotrebljene jesu pokazatelj da su neki ljudi pogrešili u epohi, da su fulali vrijeme u kojoj žive, da su zapravo inaugurirali feudalni sustav gospodara. Njima treba gospoda da nekoga sluša jer ne misle dovoljno svojom glavom. Da su fulali svoje vrijeme između ostalog i o tome što kad u nečem uspiju dišu pesnice u zrak, mi smo pobijedili. O tome što zapravo govore o borbi, mi ćemo se izboriti, mi smo u borbi za to, što znači da svoje političke suparnike ne smatraju suparnicima, nego smatraju neprijateljima. Što u demokratskim sustavima nije moguće. Demokratski pitanje je zapravo, dakle, da li demokratski sustavi podnose vođe? Ili demokratski sustavi na čelu imaju inicijatora, predlagatelja i koordinatora, a članstvo, zajedno sa članstvom se odlučuje što, kako i kada. To ovdje nije bio slučaj. Ali da napravimo još jedan korak natrag kad smo već kod konteksta problema u SDP-u, je li zapravo to bila situacija bez mogućeg pozitivnog ishoda i prije tog samog formalnog izbacivanja, s obzirom na situaciju u samoj stranci i zakrvljeni sukob, ja ne znam kako bi ga drugčije nazvao, koji se razbuktao između ljudi koji su podržavali Bernardića i ljudi koji su podržavali Grbina. Je li već tu zapravo SDP iskočio iz tračnica i je li nakon toga već bilo nemoguće uopće zamisliti zajedničko funkcioniranje svih tih zastupnika u Saboru? Ja mislim da SDP iskočio iz tračnica još jedan mandat ranije. Ali sada ne idemo predaleko u prošlost. Kad ste spomenuli Bernardiću, Bernardić je zbog javnih kritika koje su mu upućivane, a nisu mu upućivane unutar stranke, iz predsjedništva je isključio 4 člana. Nakon određenog vremena on ih je vratio u predsjedništvo i to je bila jedna vrlo nezgodna situacija, ali je bila potpuno drugačija od one koje je napravio Grbin. Ta četvorica koja su bila suspendirana iz predsjedništva su kada je Grbin došao na čelo SDP-a izbacili ljude s kojima se nisu slagali. I to su ih izbacili, po mom sudu, potpuno neregularno. Izbacili su ih, a da nisu o tome s njima razgovarali. Izbacili su ih da nisu bili na glavnom odboru, premda su bili do tada članovi glavnog odbora ili ex officio bili članovi glavnog odbora. Izbacili su ih, a da im nisu dali nikakvo obrazloženje, pogotovo ne pismeno, zbog čega su ih izbacili. Dakle, tu se već razvila određena situacija koja je gotovo, bih rekao, nepobjeljiva, ali ne bih želio biti toliko mračan i čini mi se da, dakle, u politici nepobjeljive situacije ne smiju postojati, nego da su to neka loša razdoblja nakon kojih će doći dobro. Uostalom, sami Latini su govorili da nakon oblaka dolazi sunce. E sad, kako bi to sunce u SDP-u moglo izgledati, recimo pod pretpostavkom da novi predsjednik SDP-a postane Siniša Hajdaš Dončić, još jedan čovjek iz
kruga Zorana Milanovića, pa čak i aktualnog vodstva. Da li mislite na onog Siniša Hajdaš-Dončića koji je bio relativno dobar župan, ali katastrofalan ministar koji je htio dati u najam Hrvatske autoceste koje smo mukom izgradili i koji je obećao da ukoliko u 6 mjeseci u tome ne uspije da će podnijeti neopoziv ostavku. To je taj Siniša Hajdaš-Dončić. Ja sam ovu listu epiteta možda mislio početi baš sa monetizacijom autocesta, ali evo, vi ste redoslijed malo promijenili. Da, tako je vremenski to išlo zapravo. Ne? Ali ako je to taj Siniša Hajdaš-Dončić, onda je od njega nema nikakvog povjerenja. Reći ću, mislim, svojevrsnu psovku koju inače ne upotrebljavam. Takve ljude smo u jednom razdoblju nazivali Zoranoidi. Ljudi koji su toliko zaljubljeni u svoga predsjednika, bilo predsjednika partije, bilo predsjednika stranke, da su u potpunosti zaboravili na sebe i počeli oponašati predsjednika. Osim toga, Siniši Hajdaš-Dončiću se žurilo da to što prije objavi. Oprostite, da to što prije obavi, dakle, da bude izabran za predsjednika. Ja mislim da bi predsjednik trebao biti čovjek koji je dobro upoznat sa situacijom u SDP-u, koji je imao vrlo zapaženih uspjeha u SDP-u i u državnoj politici i koji nije okaljan nedavnim događajima, nemilim događajima. Imate li neko ime na pameti koje smatrate takvim da zadovoljavate standarde? To je napisano. Mislite li da je on čovjek koji bi imao podršku zapravo unutar same stranke za takvu avanturu, jer mnogi će reći da opreznost kojom Picula odgovara na pitanja vezana za eventualno svoju kandidaturu su zapravo odraz toga da stoji na drugačijim pozicijama u odnosu na mnoge u samoj stranci. To je istina. Ali ja mislim da je u ovoj situaciji to dobro, a ne loše. S druge strane, Tonino Picula je bio ministar vanjskih poslova kada smo dobili odobrenje za pristup Evropskoj uniji. Tonino Picula je u to vrijeme vodio najkompliciranije, najsloženije ministarstvo kada je Hrvatska konačno počela odmrzavati one zaleđene odnose sa mnogim zemljama. Tonino Picula je bio predsjednik glavnog odbora koji je vrlo vješto vodio. Tonino Picula kada odgovara na neka pitanja, ipak odgovara jasno, ali ne odgovara onoliko oštro koliko bih ja volio da odgovara, jer je Tonino Picula u osnovi diplomat. Da li bi rukovodstvo prepoznalo kao novi lik koji bi okrenuo stranicu i na drugačiji način oživio, da tako velim, SDP, to je pitanje za $1 milijun. Ja se nadam da bi to bilo moguće, samo je pitanje da li će se Tonino Picula na to odvažiti i drugo, da li će uvjeriti članstvo da je moguće biti član Europskog parlamenta i da je moguće voditi stranku, jer je danas moguće nekoliko puta dnevno biti na liniji sa strankom, na večer nakon sjednica Europskog parlamenta održavati sjednice, recimo predsjedništva, dolaziti vrlo često u Zagreb, u Hrvatsku i raditi sa ljudima. Dakle, to je sve skupa danas moguće. I stoga moj dezideratim da to bude on, jer čini mi se da ima usporedno gledano najviše kvalifikacija i dobrih strana. S druge strane, i na razinama nižima možda od samog vrha stranke, čini mi se da se SDP-ovci propuštaju suočiti sa svime onime što bi se moralo napraviti, željeli se onda nakon toga birače uvjeriti da zaslužuju njihovu podršku. Kako vam djeluje ovo hoću neću u zagrebačkom SDP-u, situaciji u kojoj je sada već za manje od godinu dana vrijeme da se ponovno izađe na lokalne izbore, u situaciji u kojoj prošli puta su zapravo tragično loše prošli u gradu Zagrebu, a vidimo sada na europskim parlamentarnim izborima po podršci koju je SDP dobio u zagrebačkim, odnosno na području teritorija grada Zagreba, da birači postoje koji bi mogli zapravo možda i osigurati SDP-u pobjedu na tim lokalnim izborima ako se oni kvalitetno pripreme. Gledajte, nemam čvrste dokaze, stoga ću baratati dojmom da je situacija u gradskom SDP-u odgovorno nacionalno vodstvo SDP-a. Dakle, i oni su eliminirali prošlog predsjednika gradskog SDP-a,
I oni su imenovali, zapravo predložili VD dužnosti predsjednika gradskog SDP-a i oni oklijevaju sa izborima da se, dakle, predsjednik gradskog SDP-a odabere na regularan način. Prema tome su odgovorni su jedni i drugi, dakle svojevrsno, dakle, gradski odbor SDP-a, a jednako kao i predsjedništvo SDP-a Hrvatske. Kako će se to riješiti, ja ne znam, ali ukoliko se bude dalje okljevalo, to će biti loše. Ja se bojim da se bez novog izbora nacionalnog rukovodstva neće ništa dogoditi. Bojim se da se sa izborom nacionalnog rukovodstva oteže zato da bi postojeća garnitura rukovodećih mogla imenovati sadašnjeg predsjednika države za također svog kandidata za drugi izborni krug. I u tom smislu, ako se bude otezalo, onda će se otezati sa izborom gradskog predsjednika i to će onemogućiti adekvatne pripreme za gradske izbore, a kakvi će biti rezultati, to ćemo tek vidjeti. Mi se čini da je ključno. U sljedećim garniturama i nacionalnim i gradskim i lokalnim ne bivaju izabrani oni ljudi koji su okaljani sadašnjim događajima ili koje sam ja imenovao neustaljenizmom. Što će se međutim onda po vama dogoditi ako se SDP-ovi glasači odluče upravo za suprotno, odnosno za neku vrst kontinuiteta s ljudima koje ste vi sada definirali kao okaljane? Što bi to onda moglo značiti ne samo za SDP, nego vraćam se na ono što ste rekli na početku razgovora, na ukupno demokraciju u cijeloj zemlji? Teško mi je predviđati, ali bojim se da bi mogao to biti onaj izrijek koji je izrekao jedan meni drag gradonačelnik nakon sjednice glavnog odbora, kada je glavni odbor pristao na to da Peđu Grbina imenuje kao kandidata za predsjednika vlade. SDP ima smisla za samoubojstvo. Hoće li SDP izabrati put samoubojstva i samoutihnuća, ubojstva, ili će se trgnuti i okrenuti i dati cjelokupnoj nacionalnoj politici drugu dimenziju, ja ne znam. Jer opozicija nije važna samo zbog sebe. Opozicija je važna i za uspješnost vladajućih. Tek ona država kojoj opozicija vladajućima diše za vratom može biti puno uspješnija nego ona koja nema snažnu opoziciju i na koju se vladajući ne osvrću. Dakle, čini mi se da bi i u tom smislu trebalo voditi računa o tome kako će se SDP dalje vladati i na koji način će ostvarivati svoju snagu u nacionalnoj i internacionalnoj sceni. Profesore Flego, puno hvala na ovoj analizi. Nisam siguran da će dobro leći mnogima u vrhu Socijaldemokratske partije. Vidjet ćemo hoće li biti spremni i javno odgovoriti na kritiku koju ste im uputili. Za danas vam puno hvala. Hvala i vama na interesu, ali uz jednu napomenu. Kritika je način da se nešto nauči, a ne da se ljude eliminira. Apsolutno. Gvozden Flego, bivši ministar i saborski zastupnik iz kvote SDP-a, bio je naš gost.